i svijeće za njih zapaliti, 6 izaslanstava. Prvi vijenac polaže. Izaslanstvo obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, hrvatski ratni vojni invalidi, ratni zapovjednici postrojbi i predstavnici udruga iz Domovinskog rata. Išla sam po nju. Predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović s izaslanstvom, a vijeću se pridružuje gradonačelnik grada Knina i gradonačelnik grada Zagreba. Za polaganje vijenca, svečanim korakom. Oj! Predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković s izaslanstvom. Za polaganje vijenca, svečanim korakom. Oj! Vijenac polaže. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković s izaslanstvom. Za polaganje vijenca, svečanim korakom.
Tu, ajde. Ajde, vrati se nazad. A možem biti što? Predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine Dragan Čović s izaslanstvom. I općina. Molitvu za sve poginule, umrle i nestale hrvatske branitelje u Domovinskom ratu izmolit će vojni ordinarij u Republici Hrvatskoj, monsinjor Jure Bogdan. Oče biskupe, izvolite. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Mir vama. Iz dubine vapim Tebe, Gospodine. Gospodine, usliši glas moj, neka pazi uho Tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha bude spominjao, Gospodine, tko će ostati? Ali u Tebe je praštanje da bismo Ti služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, višeno zoru straža noćna. Višeno zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina. Jer je u Gospodina milosrđe i objavljeno njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Pokoj vječni daruj Gospodine. Počivali u miru.